situacija na Adi je jako loša, možemo reći. Pod vodom je gotovo cijeli kompleks, a najugroženije su one kućice u prvom redu do mora i plaže koja je gotovo progutana, možemo reći, izazvana ovim jakim talasima. Da je bilo vještačkih dina od pijeska, do ovog ne bi došlo, tvrdi direktor HTP Ulcinska rivijera. Menadžment preduzeća je odmah nakon sezone poslao dopis sa tim zahtjevom resornim institucijama, ali posao nije obavljen zbog propalog tendera za gorivo. Krajem mjeseca oktobra vlada je usvojila našu informaciju i predala dalje da javno preduzeće za upravljanje morskim dobrom preduzme sve kako bi zajedno sa vojskom izgradila ponovo tu dinu koja je prošle godine, kao što sam rekao, štitila ove objekte, međutim ona još uvijek, kako su nam kazali, iz morskog dobra zbog nekih administrativnih poteškoća, tačnije tender za gorivo im je pao par puta i oni nisu stigli da to obave na vrijeme. Kada će dine biti postavljene iz morskog dobra danas, nismo uspjeli da saznamo, jer i stručne službe, kako nam je rečeno, zbog velikog obima posla nisu uspjeli da odgovore. Đakonović kaže da sada neće biti jednostavno sve i da se uđe u taj poduhvat. Pogotovo će biti teško sada sa te deponije pijeska donijeti ponovo taj pijesak i vršiti prihranu, jer je oko tog pijeska sada velika voda i mehanizacija vojna će teško moći tu da uđe dok se to ne isuši i dok se situacija vremenska ne poboljša. Šteta je, kako tvrde, u Ulcinskoj rivijeri već velika. Voda je ušla u objekte, namještaj je oštećen, na pojedinim objektama pucaju zidovi terasa. Nadaju se da će do narednog nevremena tender morskog dobra za nabavku goriva proći, te da će uspjeti da nekako spasu plažu i objekte.